za sve poginule. Slava im. U krvavom polju gdje je stradalo tisuće i tisuće hrvatskih vojnika i civila. Nismo došli ovdje širiti mržnju, nego ljubav. Ovdje su položili živote i oni i Židovi, jer je 28 časnika Hrvatske vojske bilo Židova. Bilo je muslimana, bilo je i pravoslavaca. Dakle, ovdje je bio pokolj koji se još u Jalti dogovorio za hrvatski narod da se pokolje. To je smetalo Zapadu, to je smetalo masonskoj organizaciji. U Londonu. Svake godine za Majčin dan nađemo se ovdje. Ja bih htio pozdraviti pokojnog Vilima Cecelju i zahvaliti mu Nikicu Martinovića, Peru Miloša i našega barjektara Čirka, koji je svaki put nosio stijeg. Međutim, neprijatelj je to u zadnje vrijeme spriječio i pokušava i dalje spriječiti da se ovdje ne nalazimo. Sad ćemo se svi pomoliti za žrtve. Nedužne žrtve. Njihova je samo pogreška bila po neprijateljskom, što su se borili za slobodnu i neovisnu državu Hrvatsku. To je sve. Isto kao što smo se 1991. godine borili za slobodnu i neovisnu državu Hrvatsku. Nažalost, nemamo ne za slobodnu Hrvatsku. S njom upravlja danas drugi. S njom upravlja Brisel. Nemamo hrvatske medije. Isto upravljaju stranci s njima. Nemamo televiziju u Hrvatskoj koju mi plaćamo. Nemamo je, nije naša. Dakle, hrvatski narode, ne smijemo pasti u depresiju, ne smijemo se predati, moramo se dalje boriti za slobodnu i neovisnu državu Hrvatsku. Sad ćemo se pomoliti za sve žrtve koje su pale kroz cijelu povijest Hrvatsku, a posebno Bleiburg i obrambeni Domovinski rat. U ime Oca i Sina i Duha Svetog, amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj njima, Gospodine, i svjetlost vječna svjetla njima, počivali u miru Božjem. S nama su. Dragi prijatelji, misa je plaćena za iduću godinu 11. svibnja. 11. svibnja, krvavog svibnja. U hrvatskoj povijesti je taj mjesec najkrvaviji. Majke Božje mjesec. Mnoge majke su plakale u tom mjesecu kad je neprijatelj hrvatsku mladost pobio. Ne smijemo klonuti, moramo se boriti. Dok u nama srce hrvatsko kuca, moramo se boriti i ne smijemo neprijatelju dozvoliti da ovo padne u zaborav. Jer neprijatelj želi zašto ovo rade, što rade. Jer su to njihovi očevi napravili koji danas vladaju. Oni su napravili pokolj od Bleiburga do Đevđelije.
Sam Ranković se falio da je 3,5 miliona ljudi prošlo kroz logor smrti, a 1,5 miliona ubijeno. Ko su ti ljudi, ti 1,5 miliona koji su ubijeni? 99% Hrvati. Bog vas poživio, živjela slobodna i neovisna država Hrvatska.